Čestitam svim Hrvaticama i Hrvatima Dan državnosti 30. svibnja, 33 godine od konstituiranja prvog demokratski izabranog Hrvatskog sabora i ključnog datuma za sve kasnije povijesne odluke koje su hrvatske institucije i hrvatski narod donosili u tom sudbonosnom periodu od 90. od 30. svibnja pa recimo do primitka Ujedinjene narode u svibnju 1992. godine. 33 godine nisu puno, ali su ogromno razdoblje u povijesti hrvatskog naroda. Sloboda, demokracija, međunarodno priznanje, oslobađanje okupiranih područja u Domovinskom ratu i pobjeda hrvatskog naroda protiv velikosrpske Miloševićeve agresije, sve su to ključne stečevine i temelji suvremene i slobodne hrvatske države. I stoga je današnji dan prigoda da zahvalimo hrvatskim braniteljima prije svega, ponajviše onima kojih nema, koji su dali svoje živote za hrvatsku slobodu i demokraciju, da se prisjetimo predsjednika dr. Franje Tuđmana koji je imao vizionarski pogled na samostalnost i neovisnost hrvatskog naroda koji uz pomoć plebiscitarnog hrvatskog naroda na referendumu 1991. uspio ostvariti i slobodu i neovisnost i samostalnost. I zato je ovaj datum bitan, on je bio naš državnosti, dan državnosti tijekom 90-ih, on je i sada i bit će. I stoga je važno da svi u Hrvatskoj poštujemo i državu i njene institucije, njene simbole, a današnji dan je itekako ogroman simbol hrvatskog naroda i hrvatske države i stoga od srca svima čestitam. Što vi onda kažete na stav predsjednika Republike? Ja mislim da je to sramotno, da je to pitanje koje bi mediji trebali dizati puno ozbiljnije i dovesti njemu to pitanje na dnevni red i pitati ga kakav je to predsjednik Republike koji ne poštuje dan državnosti vlastite države. To je temeljno pitanje, bez ikakve dileme, ja mislim da je to slučaj bez presedana. Ja imam sad već i dosta godina, a i dosta iskustva i ne znam ni za jednog drugog državnika, a pogotovo na tlu Europe, koji ne respektira dan državnosti svoje države. Što je što se tiče oporbe, nema ni njih. Jednako tako. Neki će biti večeras u HNK, a neki su bili tu, kako sam vidio. Bilo ih je barem dvoje. Mislite li da će se to s vremenom promijeniti ili ćemo svake godine, evo na današnji datum u svibnju, konstantno postavljati ista pitanja ako netko ne odstupa od svog stava? Mislim da je tu stvar poštovanja hrvatskih zakona, prije svega, poštovanja odluka Hrvatskog sabora koje su donesene u uobičajenoj normalnoj proceduri. I da nije bilo dobro niti mijenjati naše tradicije i naš dan državnosti prije 23 godine ili 22 godine, nego držati do onih tradicija koje smo stvorili nakon ostvarenja samostalnosti i slobode. Ako možeš jedno pitanje u kontekstu današnje.